biti nositelj liste u trećoj izbornoj jedinici kao iznjedren u našoj koaliciji Mosta Hrvatskih suverenista. Treća izborna jedinica je zapravo naš sjever Hrvatske, vrlo zahtjevna po određenim pitanjima. S jedne strane imate enormno marljive ljude koji svakodnevno brinu o svojim obiteljima, koji brinu o nama, svima nama u Hrvatskoj sa proizvodnjom hrane, naši poljoprivrednici. A s druge strane, drugo naličje zapravo ovog lijepog i dobrog jeste da mnogi od tih naših obitelji tamo u toj našoj sjeverozapadnoj Hrvatskoj, nažalost unatoč svega, nisu našli siguran život za svoje obitelji u našoj Hrvatskoj. Em su male plaće, em nije mnogo toga za mlade obitelji osigurano i oni iseljavaju. Oni iseljavaju ili dnevno, ili mjesečno, ili trajno, što u Sloveniju, što u Austriju, što u Njemačku. I to je ono što moramo promijeniti, između ostalog. Moramo promijeniti, nudimo promjene, upravo naša koalicijska lista i svi ljudi, stručni ljudi koji zastupaju naše interese, a prije svega ugodno iznenađenje, zahvaljujem profesoru Podolnjaku što nas je pojačao, jeste da se na poziciji nacionalnih sigurnosnih problema stvari počnu rješavati na bolje. Na bolje. Mi smo šokirani opet i ponovno kada čujemo jučer i ovih dana dužnosnike vladajuće vlade Republike Hrvatske, potpredsjednike vlade i ministre, da u Hrvatskoj ne postoji migrantski problem, problem sa migrantima. To su prestrašne izjave, to samo govori koliko nacionalno neodgovorno, koliko nacionalno sigurnosno štetno zapravo trenutno svjedočimo politikama vlade Republike Hrvatske i mi kao Hrvatski suverenisti, kao Most, to možemo, znamo i hoćemo promijeniti. Upravo sam ja kao saborski zastupnik ukazao na ključ i korijen problema u vezi migrantske krize u Hrvatskoj, skupio potpise mnogih kolegica i kolega u Saboru, ali ta je moja inicijativa da se izmijeni članak 8 zakona o međunarodnoj i privremenoj zaštiti nije stavljena na dnevni red. Prema tome, to nas čeka, to su zadaće koje su pred nama, ali ne samo te, nego i mnoge druge. One koje se odnose, vidjeli ste, i na učinkovitu borbu protiv korupcije i svakako sve one koji pridonose jednom boljitku života u Hrvatskoj, da u Hrvatskoj ne žive dobro samo oni koji su članovi pojedinih stranaka. Mi moramo stvoriti, to je naša obaveza, uvjete za život svih građana, svih ljudi, svih cjelokupnog hrvatskog naroda za bolje, a kada gledate unatrag ove 4 godine, upravo smo se tako ponašali i nema nikakvog razloga da itko sumnja da nećemo i dalje štititi i biti na strani naših građana. Prema tome, treća izborna jedinica, mi smo vaši, vi ste nama u potpori, glasajte za nas, zasigurno će vam biti bolje. Nemojte se impresionirati nikakvim velikim propagandnim i sličnim akcijama koje poduzimaju velike stranke. Mi smo ti koji vam nudimo promjenu, ali i zaštitu.